od malena me francuski zaintrigirao kad sam ga počela učiti u osnovnoj školi i onda sam nastavila u srednjoj i istovremeno sam nekako shvatila da imam afinitet prema obrazovanju i prema pokazivanju drugima kako ja nešto radim ili ne znam kako sam si ja nešto samo objasnila. Jednostavno te dvije stvari, i jezici i obrazovanje, su se stopili u jednu. Najviše sam voljela nekako to što smo se svi uvijek držali skupa, mi na nastavničkom, mi nastavnici na francuskom, i zatim svi kontakte koje sam stvorila tijekom studija. Znači, to ne moraju nužno biti kontakti vezani usko uz obrazovanje, ali i ti kontakti isto. Znači, profesori, učenici, drugi studenti, strani lektori, svi oni, to mi je neprocjenjivo. Znači, stvoreni kontakti tijekom studija, to je super. Evo, ja bih izdvojila stipendiju koju sam dobila tijekom nastavničkog studija. Bila sam mjesec dana u Francuskoj i to je bilo, naravno, genijalno. Pa bilo je super prvo vrijeme, znači to je radila sam mjesec dana u Francuskoj. Dosta troškova nam je bilo pokriveno i jednostavno tamo isto, znači uronjeni ste u jezik, uronjeni ste u kulturu i upoznate isto puno ljudi koji, mislim, postoje zapravo dio vašeg života, postoje vaši prijatelji, vaši kolege. Znači, širite nekako mrežu od faksa, širite mrežu internacionalno čak. Francuski jezik je prvenstveno moj neki, ajmo reći, hobi, ljubav, a onda je i moj poziv. Ne bih rekla zanimanje, nego baš mislim da je poziv. Tako da evo, meni je jako bitan i volim tu ljubav zapravo koju ja imam prema francuskom prenositi i drugima, koji ga onda isto zavole. Ne mogu izdvojiti nijednu konkretnu riječ, ali ja bih rekla općenito bilo kakve poštapalice. Evo, to mi je nekako, znači kako ispunimo te neke rupe, ajmo reći, u razgovoru, meni je to nekako, daje nekakav šarm jeziku. Neće reći, kad je nešto, na primjer, jako očito, netko je pitao neko očito pitanje, pa mogu reći ben oui. Taj ben koji zapravo ne znači ništa, ali čisto popunjava tu rečenicu, daje nekakvu, zapravo daje značenje.